Josip bijaše svet. Svjedočanstvo njegove zaručnice, majke Isusove. Preko velike mistike 20. stoljeća Marije Valtorte u sredini prve knjige Evanđelja kako joj je bilo objavljeno. Nakon opisa prikazanja Ivana Krstitelja u hramu, blažena djevica Marija je dala ovo svjedočanstvo o Josipovoj i svojoj kušnji. O moj sveti zaručnik, svet u svim stvarima pa i u najponiznijim stvarima života, svet po svojoj anđeoskoj čistoći, svet po svojem ljudskom poštenju, svet po svojoj strpljivosti, po svojoj marljivosti, svet po svojoj uvijek jednakoj vedrini, po svojoj čednosti, po svemu. Ta svetost blista i u ovom događaju. Jedan svećenik mu kaže: dobro je da se nastaniš ovdje. I on, makar je znao kakvim naporima ide u susret, reče: za mene to nije ništa. Mislim na bol Marinu. Kad ne bi bilo zbog toga, ne bih se uznemiravao za sebe. Dosta da to bude korisno za Isusa. Isus, Marija, njegove anđeoske ljubavi. Drugo nije ljubio na zemlji taj moj sveti zaručnik i to je ljubavi samoga sebe učinio slugom. I moj Josip imao svoju muku i ona je započela u Jeruzalemu kad mu se pokazalo moje stanje i ona je trajala danima kao i za Isusa i za mene. I nije samo malo boljela u duhu i jedino zbog svetosti pravednika koji mi bijaše suprug bila je suzdržana na način koji je bio toliko dostojan i sakriven da je kroz vijekove prošla malo zapažena. Oh, naša prva muka. Tko bi joj mogao izreći unutarnju i šutljivu žestinu? Tko bi mogao izreći moju bol kad sam morala konstatirati da me nebo još nije uslišilo objavljujući Josipovo tajstvo? Shvatila sam da mu je nepoznato, vidjevši da je prema meni obazriv kao i obično. Da je on znao da u sebi nosim riječ Božju, on bi se bio klanjao riječi zatvorenoj u mojem krilu činima štovanja koji pripadaju Bogu i koje on ne bi propustio učiniti, kao što ni ja ne bih odbila da ih primim ne za sebe, nego za onoga koji bijaše u meni i koga sam ja nosila, tako kao što je kovčeg zavjetni nosio kameni zakonik i posude s manom. Tko može izreći moju borbu protiv malodušja? Što me htjede nadvladati da me uvjeri kako sam se uzalud ufala u Gospodina? Oh! Vjerujem da je to bio bijes Sotone. Osjećala sam kako se sumnja uzdizala iza mojih leđa i spružala svoje ledene panđe da mi zarobi dušu i da me zaustavi u mojoj molitvi. Sumnja koja je tako opasna, za dušu smrtonosna.
smrtonosna jer je prvi činilac smrtonosne bolesti kojoj je ime očaj i kojoj se čovjek mora oduprijeti svom snagom da ne propadne u duši kao i da ne izgubi Boga. Tko može savršeno istinski izraziti Josipovu bol, njegove misli, pometnju njegovih osjećaja? Kao maleni čaman zahvaćen jakom olujom, on se nalazio u vrtlogu suprotnih ideja, u zbrci misli od kojih je jedna bila zagrižljivija i bolnija od druge. Bijaše čovjek, naizgled izdan od svoje supruge. Gledao je kako je njegovo dobro ime i njegova čast uništena pred svijetom i već je osjećao kako zbog toga na njega prstom pokazuju i kako ga mjesto sažaljuje. Gledao je kako njegova ljubav i njegovo poštovanje prema meni padaju mrtvi pred očevidnošću jedne činjenice. Ovdje sjaji njegova svetost još više nego li moja i ja mu stoga pružam ovo svjedočanstvo s osjećajem supruge jer hoću da ljubite moga Josipa, toga mudrog i razboritog, tog strpljivog i dobrog koji nije odjeljen od otajstva otkupljenja nego je s njime čvrsto povezan jer je zbog njega trpio i samog sebe zbog njega istrošio. Spasivši za vas spasitelja u sjenu svoje žrtve i svoje svetosti. Da je bio manje svet, radio bi po ljudsku, prijavivši me kao preljubnicu da budem kamenovana i da sin moga grijeha pogine sa mnom. Da je bio manje svet, Bog mu ne bi bio dao svoje svjetlo za vođu u takvom iskušenju. Ali Josip bijaše svet, njegov čisti duh življaše u Bogu, ljubav je u njemu bila zapaljena i jaka i iz ljubavi spasio vam je spasitelja time što me nije optužio pred starješinama, tako kao što je spremnom poslušnošću sve ostavivši spasio Isusa u Egiptu. Kratki brojem, ali strašni po svojem intenzitetu bijahu ona tri dana Josipove muke i moje, te moje prve muke, jer sam shvaćala njegovo trpljenje, a nisam mu ga mogla olakšati ni na kakav način iz poslušnosti prema Božjoj odredbi koja mi bijaše rekla šuti. I kad stigavši u Nazaret, vidjeh nakon kratkog pozdrava kako odlazi poguren i kao ostario u kratko vrijeme i kada nije dolazio k meni na večer kao što je uvijek običavao, kažem vam, djeco, da mi je srce plakalo u najoštrijoj boli. Zatvorena u svojoj kući, sama, u kući gdje me sve podsjećalo na navještenje i na utjelovljenje i gdje me sve podsjećalo na Josipa koji se sa mnom zaručio u neporočnom djevičanstvu. I sama sam se morala odupirati malodušnosti i podvalama sotoninim i nadati se, nadati, nadati i moliti, moliti, moliti i opraštati, opraštati, opraštati sumnji Josipovoj uz nemirenosti pravedne srdžbe. Djeco, potrebno je nadati se, moliti, opraštati za postići da se Bog zauzme za našu korist.
I vi živite u svojoj muci što ste zaslužili svojim grijesima. Ja vas poučavam kako ćete nadvladati i promijeniti je u radost. Uzdajte se preko mjere, molite se bez nepouzdanja, oprostite da vam bude oprošteno. Božje će vam oproštenje biti mir koji želite, djeco.